mi smo klub koji se financira iz sredstava grada Opatije, iz Sportskog saveza. Još jedan put moram reći da nam i gradonačelnik tu dosta pomogne, znači sa jednim određenim iznosom koji još dobijemo na to. No međutim, to je u globalu, kad mi to zbrojimo, to je nekih 40% recimo troškova. Pošto grad Opatija financira samo omladinski pogon, a puno klubova i u Opatiji koji imaju pravo na sufinanciranje, tako da ostatak od 60% nekih troškova, ako ne više, moramo sami nekako namaknuti, što nije nikako, nije lako. Imamo neku većinu tu lokalnih sponzora, bez kojih isto bilo bi jako, jako teško, neke donatore, prijatelje klubu koji pomognu, i bez njih stvarno ne bi se moglo ni funkcionirati, kamo li imati ovakve rezultate. A gledaj, pošto je to prva utakmica od 1911. Znači, ako gledamo i one stare klubove koji su bili preteča Rijeke, prva službena, mislim, to je jedan dan koji će sigurno ostati zapisan u povijesti Opatije, a vjerujem i nogomet ovog kraja. Mislim, to je sigurno jedan veliki izazov i nadam se da će biti jedna, ajmo reći tako, nogometna fešta, i žao mi je jedino što ne može veći broj ljudi doći na stadion zbog našeg kapaciteta i stanja kako je. Je, cijena ulaznice je visoka, no međutim, kad se, znači, mi nemamo neki budžet koji možemo odvojiti i organizirati utakmicu i da se mi ne vratimo, ajmo reći, to uloženo. Znači, jednostavno nemamo tog prostora da idemo u ulaganje ili u rizik da nam se uruši cijeli financijski sustav koji i nije baš nije baš sve što imamo, tako reći. Tako da smo nekako, mislim, matematički uzeli koliko mjesta možemo prodati, koliko će nas to procjena, koliko će nas koštati, i podijelili te dve stavke. Uglavnom, što se sad tiče, znači, mi smo sve utakmice koje su se trebale igrati u razdoblju odgodili, znači neće se igrati, držimo travnja koliko god je moguće da bude u dobrom stanju, jer da se ta utakmica ipak, da se ne bude pričalo o travnjaku nego o samoj utakmici. Pa ovako, ajmo, znači, tih prvih 2-3 dana ne možeš to odmah sad, i hiljadu stvari ti je po glavi i htio bi da to ispadne najbolje moguće. Na kraju smo onako malo hladni glavu pričali sa trenerom i igračima koji su izrazili želju da se igra u Opatiji, pošto je to naše igralište, kako god da je, tu je od 40. godina je to igralište ovdje, prije se isto igralo u Opatiji cijelo vrijeme. A onda, s druge strane, moram reći da mi nismo dobili nikakvu neku konkretnu i ponudu da se igra na Kantridi. Kantridi je gradski stadion grada Rijeke, znači mi na to ne možemo računati. Dali smo financijski potkovani i logistički da bi mogli uzeti i iznajmiti Kantridu za tako veliku jednu utakmicu. Mislim da amaterski klub koji funkcionira na volonterskoj bazi, to bi bio možda i prevelik zalogaj, zato nismo išli u taj rizik. Imamo iskustva s organizacijom utakmice sa Dinamom i onda smo ostali tu gdje smo mi, nemamo reći, na domaćem terenu. Pa službena suradnja ne postoji, ali mislim, ti igrači, svi ti igrači i sa Kvarnera teže naravno karijeci. Oni koji možda ne uspiju, ne prođu, su smjeste se u tim nekim, neću reći lokalnim, ali recimo okolnim klubovima, dalje to Krvidar, Grobnična, Daropatija, Halodjan i tako ostalo. Mislim, evo, mi smo, na primjer, što je lijepo za čut, iako ti igrači odlaze, prošle godine 6 naših, nemo reći, dječaka, koji su to, znači, do junior, od škole nogometa do juniorskog pogona, prešli iz Opatije u Rijeku, tako da, znači, to je isto jedan lijep znak da se dobro radi u klubu i da naši dječki mogu igrati tako nekim, mislim, većim klubom. Na kraju Rijeka je tu Al Pari sa Dinamom uz bok, tako da tu, mislim, to je lijepo za neki drugi klub. Sad ću nakon ono najlakše reći, to je bilo u prošlom mandatu. Ne znam, evo, malo sam zatekli sa pitanjem da znamo naprijed, bi provjerio zbog čega je to bilo, kako je bila situacija, zbog čega Dinamo, zbog čega Rijeka. Mislim, da volio bi da se razdvoji i da se ne priča o Pati, ko što neki su komentari, ako znam da su to više komentari ljudi, to je više emocije tu vladaju kad
kad nešto nije kako biš ti htio. Nisam Opatija ni nikakav neprijateljski klub Rijeke, da pače, mislim, mi smo svi ljudi koji i prate Opatiju i koji su upravi i članovi kluba i pretplatnici, navijači i sve ostalo, i veselimo se svakom uspjehu i tugujemo skupa sa svim ostalim navijačima, tako da malo mi je ružno vidjeti kad se tako potežu neka i neki komentari koje čitam po internetu u zadnje vrijeme od nekih ljudi. Mislim da to Opatija nije zaslužila, pogotovo kao klub, a niti mi ko uprava, ni dečki ko igrači tu koji su, kojima svakim od njih vjerujem da je Rijeka pojam i ono za koga bi htjeli igrati, kako je i Goran bio jedan put rekao da bi igrao samo za Rijeku, nikad više. I nažalost, nije bilo vremena da se odigra ta utakmica u 7. mjesecu zbog rasporeda Rijeke i nadam se da će se uspjeti odigrati, znači, u biti sljedeće godine, 7. i 8. mjesec, ko i memorijam ili tako nešto. Eto, bit ćemo i mi i svi ostali. Još tamo se oprostavljamo. Super, hvala puno.